Tomislav Turčin, nogometaš Rijeke, dobio poziv u reprezentaciju do 19 godina što će nastupiti na Europskom prvenstvu u Njemačkoj. Tomislav, za početak čestitke. Iako se radi o širem popisu, pretpostavljam da je velika čast dobiti mogućnost da se izboriš za mjesto na Europskoj smotri. Pa naravno, velika mi čast jer znamo svi da je ta generacija napravila velike uspjehe i u Čileu i sada u kvalifikacijama. Dakle, izborili smo Europsko prvenstvo u Njemačkoj, prvi u skupini bez primljenog pogotka protiv jedne Belgije koji su mnogi favoritizirali i vjerujem da daleko možemo dogurati. Igrao si na kvalifikacijskom turniru u Rijeci i s obzirom na kvalitetu naše ekipe, kako su očekivanja na Europskom prvenstvu s obzirom na jaku konkurenciju? Pa znači, kao što je izbornik rekao, primarni cilj nam je biti u prvih pet na Europskom da bi osigurali svjetsko prvenstvo. Mislim da to bez ikakvih problema možemo osigurati. Vjerujemo našu kvalitetu, nikad se ne zamaramo puno protivnicima, znamo naše vrline i mane i idemo tako dalje. Za one koji ne znaju, Tomislav je prošle godine igrao na Kvarninskoj rivijeri za Rijeku, a sada je sa 19 godina među najmlađim igračima u Kvarninskoj gori na pripremama. Evo, Tomislav, kako je u Rijeci i kakav je osjećaj biti na pripremama sa seniorskom ekipom? Pa znači, profesionalizam na najvišem nivou. Naravno sam jako sretan što sam tu, radim svaki trening maksimalno što mogu. Treninzi kao i teren i sve što nam omogućava Rijeka je odlično, uvjeti, hrana, restoran, sve.